Nadasve velika i dragocjena obećanja. 12. srpnja. Blagoslovljen je čovjek koji podnosi kušnju, jer će prokušan primiti vijenac života koji je Gospodin obećao onima koji ga ljube. Jakov 1, redak 12. Komentar. Kao što apostol kaže, to ognjeno iskušenje mora vas iskušati. To je stvar moranja, nužde, što se tiče svih koji će završiti sadašnju Kristovu školu da bi imali udjela u njegovom slavnom kraljevstvu. Oni moraju proći ispit. E, kada bismo tu misao stalno imali na umu, kako bi nam to pomoglo da želimo i da vršimo ono što je ugodno Gospodinu, ustrajati vjerno i radosno u čemu god naš Gospodar pun ljubavi vidi da je najbolje za nas, znajući da on tako radi za nas mnogo obilnije i vječno breme slave. Sa tog stanovišta, kako će nam se naše kušnje tada činiti lakima? Kako kratkim naše zemaljsko proputovanje? Ponovno čitamo tekst. Blagoslovljen je čovjek koji podnosi kušnju, jer će prokušan primiti vijenac života koji je Gospodin obećao onima koji ga ljube. Jakov 1, redak 12.